očajava uz čaj, nakon drame sa Anđelom Gastoz nema mira, Nenad Marinković Gastoz ustao je pre svih, iako nedeljom takmičari elite imaju produženo vreme za spavanje. On je otišao u pijebi prijatelji, gdje je sebi napravio čaj, dobro je poznato da je flert između Anđele Đuričić i njega počeo jer je želeo da organizuju čajanku, ali kako su nakon poljubaca opet završili u svađi, Mora sam da uživa u toplom napitku. Kako će se njihov odnos odvijati u narednim danima, ostaje da pratimo.